Kad govorimo o kampanji, mi od prvog dana provodimo kampanju onako kako smo i kazali. Dakle, upoznajemo javnost sa svim rezultatima našeg rada. Predstavili smo smjernice programa stranke za sljedeće razdoblje, za sljedeći mandatni period. Ono što smo obećali 2020. sve smo ispunili, to je vrlo lako provjerljivo i kao javnost i svi koji su pratili dosadašnje izbore, siguran sam da će teško naći neku poveznicu sa ranijim vladama na kraju mandata koje mogu reći, evo, imali ste program koji smo napisali i predstavili 2020. i sad vam podstiremo pred hrvatsku javnost naše rezultate i vidjet ćete da je zapravo sve ispunjeno. Dakle, mi u ovim izborima nemamo nikakvog drugog interesa, već javnost upoznat sa svime što smo radili, sa rezultatima koje smo postigli i naravno predstaviti one planove koje po raznim politikama, po raznim sektorima imamo za sljedeće razdoblje. Što se tiče ovog drugog, o čemu me pitate, tu imate jedno unisono mišljenje svih relevantnih profesora ustavnog prava, svih koji su se na bilo koji način bavili izborima u Hrvatskoj, imate i mišljenje Ustavnog suda koje je ono u tom mišljenju ustavnih sudaca, naravno ogromna većina njih je glasovala za odluku, međutim ono kako ja iščitavam i ova izdvojena. A s obzirom na to koliko im je vodostaj spao posljednjih dana, mislim da se radi sve više o potočiću, a ne o rijeci. Može kratko. Strane SDP-a i njihovog navodnog kandidata izvan ustavne i norme, ustavne i prakse i u tom smislu će se, kao što je već i rečeno, pratiti te aktivnosti u budućnosti.